Dana 21. kolovoza 1994. snage armije BiH osvojile su Veliku Kladušu. Time je okončena samo jedna od epizoda najintrigantnijeg sukoba u ratu na području Bosne i Hercegovine. Naime, pod vodstvom nezadovoljnog Fikreta Abdića u Kladuši je tijekom rujna 1993. proglašena autonomna pokrajina Zapadna Bosna, koja je mjesec dana poslije priznala i neprijateljska Republika Srpska, te proglasila trajni mir. Zanimljivo, Abdićeva tvorevina postigla je mirovni sporazum i s Republikom Hrvatskom. Odmetnuta pokrajina odmah ulazi u otvoren sukob s armijom BiH, koji je intenzivno trajao do osvajanja Kladuše u kolovoškoj operaciji Bauk. No, zapravo je to bio konačan uspjeh mnogo važnije obavještajne operacije Tigar. Operacija Tigar pokrenuta je još početkom 1994. kada je zapovjednik 502. viteške brigade Hamdi Abdić Tigar diskreditiran i smijenjen s dužnosti zapovjednika brigade. On se uskoro sastao u Kladuši s Fikretom Abdićem, kojega uvjerio da u sebe ima jezgru odanih vojnika i velik broj nezadovoljnika u okruženom Bihaću, koje može okrenuti protiv politike Sarajeva i prikloniti odmetnutoj pokrajini. Abdić je prihvatio plan i preko vojska Republike Srpske i vojske Srpske krajine, uz pomoć snaga UN-a s okupiranih područja Hrvatske, prokrijumčario znatne količine oružja u Bihać. Za to vrijeme navodni pobunjenici fingirali su ulične borbe u Bihaću, te su srpski mediji već prenosili vijesti o padu grada i pripojenju Abdićevoj tvorevini. Ipak dogodilo se obratno. Netom naoružane snage armije BiH pokrenule su protunapad i prvo osvojile mjesto Pećigrad i predgrađa Kladuše, čime su zaplijenili nove velike količine naoružanja i pridobile na svoju stranu velik broj Abdićevih boraca. Vrlo brzo osvojena je Kladuša, što je rezultiralo velikom izbjegličkom krizom. Više od 30.000 ljudi pobjeglo je u Republiku Hrvatsku. Sukobi su poslije nastavljeni. Kladuša uz pomoć srpskih vojski iznova došla pod kontrolu Fikreta Abdića, a konačan kraj autonomne pokrajine Zapadna Bosna slijedio je tek oslobodilačkom operacijom Oluja.